Leonarda, gde si? Doji si, fletno. Ivane, pa nismo na odmoru u školi. Ovo je svečana prigoda. Moramo govoriti hrvatskim standardnim jezikom. Poštovani gosti, dragi učenici i mentori, dobar dan. Dobrodošli u Đurđevac na svečano otvorenje državnog natjecanja iz astronomije. Velika nam je čast pozdraviti najbolje astronome osnovnih i srednjih škola u Hrvatskoj te njihove mentore u našem gradu Visoka. U srcu Podravine. Iznimno nam je zadovoljstvo vidjeti vas u ovolikome broju, u našem malom, ali vidjet ćete, zaista lijepome gradu, koji se ponosi svojim brojnim, kulturnim i povijesnim znamenitostima. Riječi dobrodošlice uputit će vam naš ravnatelj, gospodin Danijel Domišljanović. Dobar dan svima, poštovani sudionici državnog natjecanja iz astronomije, cijenjeni učenici, mentori, članovi državnog i organizacijskog povjerenstva, kolegice i kolege, dragi nam i uvaženi gosti. U ovom trenutku pripada mi iznimna čast pozdraviti vas u ime učenika i djelatnika osnovne škole Đurđevac te u svoje osobno ime. Osobito mi je zadovoljstvo što danas mogu pozdraviti višu savjetnicu Ivana Kuhta-Bogić iz Agencije za odgoj i obrazovanje, dožupana Koprivničko-križevačke županije gospodina Ratimira Ljubića, gradonačelnika grada Đurđevca gospodina Hrvoja Jačeva, ravnatelje škola, vrtića i gradskih ustanova. Pozdravljam i ovdje nazočne uvažene gospodarstvenike, poduzetnike te sponzore koji su nemjerljiva potpora radu naše škole i organizacije ovog natjecanja. Posebne pozdrave upućujem svim učenicima, mentorima, članovima državnog i organizacijskog povjerenstva, kolegicama i kolegama koji su svojim predanim radom najzaslužniji za održavanje ovog natjecanja. Posebno pozdravljam predstavnike medija i ostale nazočne cijenjene goste. Dobrodošli u našu školu i naš grad Đurđevac. Evo, na početku smo jednog trodnevnog druženja i ja se nadam da ćete uživati u našem gradu, da ćete u ovom sutrašnjem danu koji, ja vjerujem, s nestrpljenjem očekujete, pokazati svoje znanje iz astronomije, pokazati zašto prezentirate svoje županije, svoje krajeve na ovom jednom jedinstvenom okupljanju najboljih u Republici Hrvatskoj i nadam se da ćete iz Đurđevca izaći sa dobrim rezultatima i još ono važnije, sa puno prijateljstva i lijepih sjećanja na naš kraj. Mi kao domaćini ćemo se potruditi da vam uljepšamo ova 3 dana, bez obzira na svu tremu i sve ono što vas očekuje od natjecanja i ja vjerujem da ćemo uspjeti u tome. Prije nego što predamo je riječi gradonačelniku i dožupanu, nekoliko samo još tehničkih stvari jer nakon naših govora nećete nas više niti gledati niti čuti, već ćete uživati u programu. Pa evo, samo mi je rečeno od mojeg organizacijskog povjerenstva da vam skrenem pozornost na mapu grada koja se nalazi u biltenu kojega ste svi dobili, pa možete pogledati gdje se nalazimo doduše iz perspektive one ptiče, ali mislim da je sve prepoznatljivo i vidljivo. Malo smo mjesto i sve nam je u nekom krugu od 500 metara, tako da se možete jednostavno snaći. Pogledajte se u mapu, imate ovdje i mapu i hodogram, znači sve ono što nas očekuje kroz ova 3 dana. Također, molim isto mentore da, evo, pripremili smo malo obilazak naših brežuljaka sutra u prijepodnevnim satima u 9 sati do 10:30 da se prijave na recepciji hotela. Ukoliko je bojazan da ne bi stigli na onaj drugi dio natjecanja, sve ćemo organizirati i pripremiti tako da se stignete vratiti i dati podršku vašim učenicima na praktičnim radovima. Za kraj želim svima puno uspjeha, pogotovo učenicima i mentorima i želim vam da se opustite i uživate ova 3 dana u našem malom gradu. Hvala vam. S nekoliko riječi obratit će vam se i dožupan Koprivničko-križevačke županije Ratimir Ljubić. Cijenjeni kolege mentori, mentorice, dobrodošli u Koprivničko-križevačku županiju, dobrodošli u grad Đurđevac. Ja se nadam da se ovdje ugodno osjećate i da će vam biti lijepo. Natjecanje državno je veliki uspjeh za svako od vas koji je došao već ovdje i već ste sad ovog trenutka svi pobjednici. Ali želim vam sutra i narednih dana da najbolji pobjede, a ono što je najbitnije da steknete nove prijatelje, da učvrstite prijateljstva i ono da dođete opet u ovaj naš kraj, možda u nekoj drugoj ulogi kroz 2, 3, 5 ili 10 godina, ali ono što je najbitnije je da vam ostane u srcu i da dođete kući punog srca.
Još damo dugo da se osjećate i želim vam sve najbolje. Obratit će vam se i naš gradonačelnik, gospodin Hrvoje Jančin. Ja vas isto sve srdačno pozdravljam. Želim vam dobrodošlicu u Đurđevac, grad Picoka. Većina vas natjecatelja ovdje je zato jer imate jako dobre mentore koji vas dobro motiviraju, koji vas potiču da se zanimate za prirodne znanosti, odnosno za prirodu. Vjerujte mi, ja znam ponešto o tome i svi moji kolege s faksa su upisivali prirodne smjerove zato jer su imali dobre mentore, odnosno istaknuli su jednog ili dva mentora koji su ih na to potaknuli. Hvala mentorima jer u razgovoru sa jednim poznatim profesorom, profesor Žiljak je bio nedavno u Đurđevcu, rekao je da danas je najtraženija roba na svijetu ljudi, ali još traženija roba su ljudi koji su završili školovanje u prirodnim znanostima, jer za njih ne postoje jezične barijere, jer matematika, fizika su jednake na svim jezicima. Zato evo preporuka svima mladima, pokazali ste interes u tom smjeru, razvijajte se, bit će vam sva vrata otvorena i moći ćete raditi što god želite i u kojem god segmentu života želite. Đurđevac je poznat po đurđevačkim pjescima, Hrvatskoj Sahari, postoji nekoliko poveznica između zvijezda i pijeska, vi vjerojatno znate sve te poveznice. Ja se nadam da ćete za vrijeme vašeg boravka u Đurđevcu više otkriti ovu pješčanu stranu pa ćete moći povezati sa astronomijom. Želim vam ugodan boravak ovdje, sretno na natjecanju i da svi uživate i steknete nova prijateljstva. Sada pozivamo predsjednicu Državnog povjerenstva natjecanje iz astronomije, višu savjetnicu Ivanu Kuhta-Bogić, da nam se obrati s nekoliko riječi i službeno otvori ovogodišnje državno natjecanje iz astronomije. Evo, dobro večer svima, sve vas srdačno pozdravljam. U ime ravnateljice Agencije za odgoj i obrazovanje, doktorice znanosti Dubravke Brezak-Stamač, ona nije mogla večeras doći s nama jer se nalazi na putovanju. I naravno pozdravljam vas u svoje osobno ime. Evo, dopustite prije svega da se obratim našim domaćinima. Htjela bih se zahvaliti, već sada vidimo da ću vas preporučiti dalje za neka druga natjecanja. Svim učenicima se zahvaljujem koji će uveličati ovu priredbu, njihovim učiteljima, nastavnicima, profesorima, mentora koji su ih uvježbali. Zahvalila bi se stručnoj službi i naravno Danijelu Mišljanoviću, ravnatelju osnovne škole Đurđevac. Mi smo naime još 2019. godine dogovarali ovaj susret, tako da znate da zbog online natjecanja nismo mogli se tu sastati još 2020. ali evo nas sada ovdje i evo, veselimo se svi da smo došli u grad Đurđevac. Isto tako, htjela bih čestitati svima vama natjecateljima, vas 67 natjecatelja iz osnovne i srednje škole i 27 mentora koji su najbolji od najboljih. Dakle, vi ste prošli ovu školsku razinu, županijsku razinu i sad ste došli do ove državne razine i sve čestitke sutra, kako god bilo, vi ste pobjednici i zato sretno i uživajte. Hvala. U kratkome programu koji smo vam pripremili vidjet ćete čime se bave učenici naše škole u izvannastavnim aktivnostima. A tijekom ova 3 dana upoznat ćete i puno Podravaca koji će vas ugostiti otvorena srca i iskreno se nadamo da ćete uživati u našem gradu. Na samome početku programa zapjevat će vam pjevački zbor naše škole pod vodstvom učiteljice glazbene kulture Kristine Beko-Markovica. Pjesma se zove Puhača.
podrena, se strani nagorjela, još navek djela. Babicu je znala po pleća počesati, race i muske, sekuru su šopati. Babicu je znala po pleća počesati, race i muske, sekuru su šopati. Na nje su se cedili siri burumcu, radinje sam i ja dobila po kupcu. Na nje su se cedili siri burumcu, radinje sam i ja dobila po kupcu. Nje se je po smeku svaki masni žganec, žuje dobro svoje i dede pijanec. Kuha šatr prena, ščepava podrena, se strani nagorjela, još navek djela. Kuha šatr prena, ščepava podrena, se strani nagorjela, još navek djela. Kuhača, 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 još navek djela. Ovogodišnje nas je proljeće počastilo sunčanim i toplim vremenom. Stihove o ljepoti prirode, točnije pjesmu Frana Galovića pod nazivom Lastavice, krasnoslovit će vam učenica 8. razreda naše škole, Mirna Đapo. Fran Galović, Lastavice. Došle su denes, videl sem dve, iščo si gnezdo onkraj hiže. Lete polako i pitam sako, kaj ste nam donesle, male, drage ptice? Vi s vetrom letite, če široko morje, gde me niktar ne bo, gde je navek sonca i leta polno nebo. Kaj niš ne valite? Onkraj kleti lečo mlade lastavice i gnezda glede. Kaj su nam donesle? Sonce, srećo, mladost, žito, vino, cvetje, pesme i staro radost. Dok išle su čez tuđi neko cvet, tu čakala je na nje stara klet. I zatočko me samo lete, pune sreće, i sonce, i nebo, i brege glede. Brojni izvanredni učenici naše škole uz redovite školske obveze imaju i puno hobija, a velik broj njih pohađa i glazbenu školu. Jedan od njih je učenik 3. razreda naše škole, Jakov Ovnić, koji je i učenik 1. razreda glazbene škole u kojoj svira tamburu. Izvešća poznatu francusku skladbu u obradi Tomislava Galića pod nazivom Svita broj 2 u D-molu uz klaversku pratnju profesora Elvisa Međera. Naši su učenici među brojnim projektima i aktivnostima aktivno bave glazbom. Zasvirat će vam naš tamburaški orkestar s gostima, također učenicima naše škole, a izvešće vam pjesmu Kalendara. Potom će opet zapjevati naš školski zbor. Ovaj puta pjesmu Moana sa solisticom Laurom Gol.
voditeljica tamburaškog orkestra i pjevačkog zbora i učiteljica glazbene kulture Kristina Benko Markovica.
naše škole. Uz pjesmu Križ na grudima u glazbenoj izvedbi Puhačkog orkestra DVD-a Đurđevac. Želimo vam puno uspjeha na natjecanju i neka pobjede najbolji. Iako, pa vi svi, ovdje nazočni, najbolji ste u Hrvatskoj. Molim jedan veliki pljesak za sve učenike, sudionike ovogodišnjeg državnog natjecanja iz astronomije. Želimo vam ugodan i uspješan boravak u Đurđevcu.